Zamisli da večeras legneš spavati, a sutra se ne probudiš sa vidom. Koliko bi vrijedile sve stvari koje danas želiš kupiti? Zamisli da nestane voda. Koliko brzo bih shvatio njenu vrijednost? Zamisli da tvoje srce odluči stati na samo 1 minut. Koliko bi tada bili važni problemi oko kojih se danas nerviraš? Zamisli da nestane zraka na nekoliko minuta. Ne bi mislio ni o novcu, ni o poslu, ni o tuđim mišljenjima. Tražio bi samo jedan jedini udah. A ipak ti svakog dana vidiš, dišeš, hodaš, čuješ i osjećaš. I toliko se navikneš na blagodati da ih jedva primjećuješ. Najveće bogatstvo nije ono što posjeduješ. Najveće bogatstvo je ono što ti dragi Bog dao, a što smatraš sasvim običnim.